Predsjednik pododbora Velimir Dunjić rekao je da su u skladu sa zakonom o javnom okupljanju kantona Sarajevo podneseni svi potrebni zahtjevi i očekuje da će sve te saglasnosti biti dobijene do narednog sastanka u naredni utorak. Mi smo tačno prijavili 3 autobusa koja će ići u Sarajevo uz otprilike 200 do 300 učesnika, međutim očekujemo po najavama iz opština i nevladinih organizacija da ćemo morati zahtevati od Ministarstva unutrašnjih poslova Sarajeva za još povećanjem broja vozila koje će silaziti dole. Prema programu obilježavanja stradanja pripadnika JNA 3. maja će u 9:30 biti služen parastos u crkvi Svetog velikog mučenika Đorđa u Miljevićima, a u 10 časova je planiran polazak za Sarajevo, gdje će na mjestu stradanja biti obavljen vjerski pomen, prislužene svijeće i položene ruže. Napadom na kolonu JNA u Dobrovoljačkoj ulici, koja se 3. maja 1992. godine mirno povlačila iz Sarajeva prema sporazumu i uz garanciju mirovnih snaga UN-a na čelu sa generalom Luisom Kenzijem, rukovodili su tadašnji član predsjedništva BiH Ejub Ganić i rukovodstvo tadašnje Republike BiH. Iako je za bezbjednost mladih vojnika garantovao tadašnji predsjedavajući predsjedništva BiH Alija Izetbegović, kolona JNA nije bezbjedno izašla iz Sarajeva, već je prekinuta oružanim napadom. Prvih dana maja 1992. godine mučki su ubijena 42 pripadnika JNA, 71 je ranjen, a 207 zarobljeno.